Inovativne tehnologije uvelike mijenjaju elektroenergetski sustav, a kako bi u skoroj budućnosti moglo izgledati upravljanje hidroelektranom, demonstriraju u laboratoriju Zavoda za visoki napon i energetiku Zagrebačkog FER-a. Docent Mateo Beus putem virtualne stvarnosti pokreće hidroelektranu. I sad ćemo dati nalog za start. Osim pokretanja putem virtualne stvarnosti može se pojačavati ili smanjivati snaga elektrane, očitavati proizvodnja. Sada ćemo zaustaviti hidroelektranu. Sve to omogućuju napredne mreže na čijem razvoju intenzivno rade na zavodu pod vodstvom profesora Kuzlea. Napredne mreže su skup inovativnih tehnologija koji se praktički temelji na informacijskim komunikacijskim rješenjima. Znači, u postojeći elektroenergetski sustav se uvodi sve više informacijsko-komunikacijskih tehnologija da bi se postiglo nešto što se prije nije moglo postići. Razliku između ovakvih naprednih i klasičnih mreža profesor Kuzle objašnjava na primjeru običnog i pametnog telefona. Pametni nam telefon daje obilje različitih mogućnosti u odnosu na stari obični telefon. Isto je i s klasičnom i naprednom elektroenergetskom mrežom. Nisu samo informacijsko-komunikacijske tehnologije tu. Tu su zapravo, mijenjaju se i konstrukcije uređaja. Koristi se sve više i više senzora. Novi materijali se koriste koji se prije nisu koristili. Znači, to vam sve zapravo čini napredne elektroenergetske mreže. A one omogućuju široki spektar upravljanja različitim sustavima koji je danas neophodan, jer elektroenergetski sustav postaje sve složeniji. Prije smo imali centralizirane elektrane, prijenos, distribuciju i na kraju potrošače. I energija je išla iz jednog smjera od elektrana prema potrošačima. Danas to više nije tako. Danas imate puno i fotonaponskih elektrana i malih vjetroelektrana, bioelektrana na biomasu i bioplin, čak i geotermalnu elektranu imamo u Hrvatskoj, gdje se nekad ta energija koja se proizvede ne potroši na tom potrošačkom području, nego se vraća nazad u prenosnu mrežu. Znači, sad imate dvosmjerne tokove energije. Da bi mogli to uopće sve kontrolirati, moramo uvesti nove informacijsko-komunikacijske tehnologije. Osim porasta energije dobivene iz obnovljivih izvora, na promjene u mreži utječe i povećanje potrošnje energije, urbanizacija ili porast električnih vozila. Kako bi sustav u budućnosti mogao normalno funkcionirati, treba će uspostaviti ravnotežu između proizvodnje i potrošnje, jer korisnik ne pita. On svjetlo ili energiju za računalo želi odmah. Ono što će u budućnosti biti, neće se samo prilagođavati proizvodnja, nego će se prilagođavati i potrošnja. Znači, mi u našim kućanstvima imamo perilice, bojlere, hladnjake i različita trošila koja međusobno sad se uklapaju sa nekakvim nekontroliranim termostatima. Kad im padne nekakva temperatura, oni se uklope. Jednako tako se mogu uklopiti i prije i poslije. Znači, buduća pametna trošila će imati mogućnost međusobne komunikacije i zapravo dogovaranja kada će se ko uključiti i koliko dugo će raditi. Tako će biti i smanjene fluktuacije u potrošnji električne energije u kućanstvima. Kako to funkcionira u praksi, znaju na FER-u gdje su u sklopu EU projekta 3Smart razvili platformu za gospodarenje energijom kroz interakciju zgrade i energetske mreže. Mi na FER-u preko jednog projekta smo opremili svaki kat sa spremnicima energije, mjerimo temperaturu u prostorijama, reguliramo grijanje na taj način, imamo fotonaponske elektrane po FER-u i na taj način praktički maksimalno koristimo sve te resurse kako bi što manje koristili energije koja dolazi izvan FER-a. I ne samo to, nego praktički dajemo uslugu i operatoru, iako se to još uvijek ne plaća, ali plaćat će se u budućnosti, recimo održavanja kvalitetnog napona, jer iz te transformacijske stanice koja je kraj FER-a se napajaju i okolne zgrade. Sve su to promjene koje su već počele, a koje će s vremenom biti sve brže, no u tranziciji s klasičnih na napredne mreže bit će izazova. Najviše zapravo zaostajemo u primjeni pametnih brojila. No sustav ipak ne miruje. U pilot projektu uvođenja naprednih mreža tako će Hrvatska elektroprivreda uz pomoć sredstava iz EU fondova do 2022. uložiti ukupno 230 milijuna kuna. Projektom će biti uspostavljena napredna mjerna infrastruktura, a ona bi trebala omogućiti precizniji izračun gubitaka u mreži kao i aktivno upravljanje potrošnjom. Ovo zahtjeva velika ulaganja, ali se ne moraju ulaganja napraviti odjednom. Znači, novaca ima. Nije da novaca nema, samo te novce treba pametno ulagati. A pametno će ulaganje omogućiti i pametnu proizvodnju i potrošnju električne energije koja bi svima trebala donijeti mnogobrojne prednosti.